mira, mira, kako da si nam ravna. Počelo je nekako povijesen, kad su htjeli zgazit nas kod crve. Tuđim blagom od njih svaki zanesen, te godine 91. Nije mrve, spriječila ih šibenska brigada, te godine 91. Hrvatskih branitelja, pripadnika 113. brigade Hrvatske vojske, Srećko Šokota, Ante Goleš, Branko Tamfara, Mirko Dikić, Darko Crnica. Napominjem da su s nama na ovom skupu.